Nakon mnogobrojnih bezuspješnih dijeta, Sanja Petrić odlučila je pokušati stati na kraj višku kilograma i problemima s probavom. Rješenje svojih problema vidjela je u testu intolerancije na hranu. Prije 2 mjeseca otišla je na analizu krvi. Rezultati su je iznenadili. Pretrage su pokazale da joj škode kravlje mlijeko, pšenica i kvasac. Zato Sanja više ne jede proizvode s tim sastojcima. Kaže kako je prilagođavanje na nov način prehrane nije bilo lako. Bilo je jako teško, sam jela upravo proizvode koje danas sam kompletno izbacila iz prehrane. Jako puno mliječnih proizvoda sam jela, mladi sir, jogurte, sve sam to izbacila i proizvode pšenice, bijeli kruh i integralni kruh od pšenice. Znači sve što ima veze s tim sam morala maknuti iz prehrane. Prvih tjedana, kaže, bilo je jako teško. Nije znala što bi jela. Stalno se javlja osjećaj gladi. No brzo se prilagodila novom načinu prehrane. Probavne smetnje gotovo su potpuno nestale. Sada se, kaže, izvrsno osjeća. Bolje. U svakom slučaju bolje. Zdravije. Mislim da moj organizam polako izbacuje te toksine koje sam godinama nosila od njega. Zahvaljujući novom načinu prehrane, Sanja napreduje u borbi s kilogramima. Do sad nije izgubila mnogo, ali je mršavljenje uz normalne obroke, nakon bezuspješnih dijeta tijekom kojih se izgladnjivala, za nju, kaže Sanja, veliki korak naprijed. Zadovoljna sam sa kilima koje sam izgubila iz jednostavnog razloga, jer sve ove dijete na kojima brzo gubiš kilograme i vraćaju ih relativno brzo. Tako da mislim da će se to s vremenom sve stabilizirati. Ja se osjećam dobro. Zbog novog načina prehrane, Sanja više pozornosti posvećuje planiranju jelovnika. Mnogo je namirnica koje prema testu intolerancije njezin organizam dobro podnosi. Sada su joj one postale osnova prehrane. Voće i povrće nezaobilazni su. Meso jede u manjim količinama. Jedem puno više riže, kruh bez kvasca, nekakve zamjenske namirnice. Mlijeko ne pijem uopće više, mliječne proizvode, znači jogurte i kefire, sve sam to izbacila. Zato pijem mlijeko od soje, od riže, ovčji sir, kozji sir. I u splitskoj poliklinici, gdje je Sanja obavila analizu krvi, zadovoljni su reakcijama organizma na nov način prehrane. Napravila se kompletni pregled, znači pregledala se ponovo analiza krvi, oni osnovnih parametara kako bi se vidjelo masnoće, zatim normalne sve stvari vezano za eritrocite, hemoglobin i ostale stvari, sve u redu, tlak je u redu, znači možemo reći da je zdravstveno stanje ok, što nam je vrlo važno u biti da imamo i tu povratnu informaciju kako u biti čovjek nakon ovog testiranja se ne bi osjećao gore nego što je bio kad je došao kod nas i napravio testiranje. Iako je kod Sanje gubitak kilograma sporiji, stručnjake to ne zabrinjava. Bitno im je njezino zdravstveno stanje. No napominju da pretili pacijenti izbacivanjem namirnica koje im škode mogu smršavjeti i 10 kilograma na mjesec. Kod ovog testiranja se ne može očekivati da će se izgubiti kili u kilogramu par dana. Zato što se to ne radi o redukcijskoj dijeti, znači gdje vi pijete puno tekućine, ne jedete ništa i sad skinete 2-3 kila kroz 7 dana. Ovdje se radi o jednom dugoročnom procesu gdje u biti mi tražimo adekvatnu, idealnu, optimalnu prehranu za naš organizam. Samo jedno vađenje krvi Sanji je promijenilo život i prehrambene navike. Prije je smatrala da se zdravo hrani, sada zna da se hrani upravo onako kako njezinu organizmu najviše odgovara.